Dragi gosti, ponajprije dragi moji kolege iz Ureda za opće poslove Hrvatskog sabora i Vlade Republike Hrvatske. Iznimna mi je čast što nakon intenzivne dvije godine radova i godine dana priprema pred te radove nakon zagrebačkog potresa mogu biti ovdje i s ponosom reći da je Palača Bužan, zgrada Ureda za opće poslove, jedna od prvih obnovljenih zgrada u gradu Zagrebu. Još 2018. godine ovaj ured je krenuo sa projektom uređenja potkrovlja obzirom na nedostatak uredskih prostorija, jer smo velik ured smješten u 6 lokacija, a isto tako i s uređenjem pročelja koje je zadnji put obnovljeno 40. godina prošlog stoljeća. I kad smo mislili da smo završili prvu fazu uređenja ove zgrade, neplanirano dogodio se potres. Vratio nas je na sam, pa mogu reći ne početak, nego na nekakve početne postavke gdje je trebalo razmišljati o kompletnoj obnovi ove predivne gornjogradske ljepotice Palače Bužan. Sjećam se prvih dana neposredno nakon potresa kad smo obilazili gornjogradske zgrade i kad smo smišljali na koji način obnoviti zgradu i gdje iznaći sredstva, jer smo znali da nije bilo vrijeme kad smo se mogli razbacivati sa proračunskim sredstvima. Sjećam se rečenice jednog od vas koji se nalazi tu, tad je bio u Ministarstvu kulture, kad mi je rekao ako sam u nešto siguran, onda je to da će Palača Bužan biti obnovljena. I to prva. I stvarno su mu se riječi obistinile i hvala mu na tim riječima. I to je bila misao vodilja koja je cijelo vrijeme držala i mene i sve sudionike na ovom projektu. No nije samo potres došao nenadano. Dogodila se i jedna druga okolnost, pozitivna, koja nas je dodatno ubrzala i mene osobno motivirala da što prije završimo s prijavom na Fond solidarnosti. A to je moja trudnoća. I to ne bila kakva, nego blizanačka trudnoća. Plan u tom trenutku je bio moramo do kraja trudnoće poslati prijavu na Fond solidarnosti. To smo i uspjeli. Točno se sjećam subote ujutro, asistencije Ministarstva kulture i na tom zahvaljujem i naše voditeljice projekta. Lijepo je ne hodati više s kacigama, nego biti u prilici zapravo svjedočiti ovakvim reprezentativnim primjerima obnove. Gledam s premijerom sad tu kroz prozor Franjevački samostan. U četvrtak je posvećenje obnovljenog Franjevačkog samostala. Dolazi general iz Rima. I gotovo svaki tjedan svjedočimo ovakvom, za nas zaista reći ću još jednom emotivnom događaju. Putem Ministarstva kulture i medija mi smo preuzeli obnovu više od 400 zgrada, što na području Zagreba, Sisačko-moslavačke županije, ali zapravo 8 županija, u trenucima neposredno nakon potresa, bez sredstava, bez ikakve perspektive kad ćemo uopće doći do sredstava za obnovu, krenuli smo odmah raditi dokumentaciju, pripremati se za obnovu. Uvjeravali smo i sebe da to možemo, ali i javnost, da se kulturna dobra mogu obnoviti na način da se sačuvaju njihova spomenička svojstva, a da se potpuno prilagode današnjim uvjetima i potrebama, što protupotresne sigurnosti, a što kroz ovaj proces cjelovite obnove financirane iz NPO-a i energetske učinkovitosti. Mi pokazujemo da na povijesnim zgradama možemo postizati i 50, 60, 70% uštede energije. Ovo je jedan od prvih objekata u gradu Zagrebu koji obnavljamo, koji otvaramo kao cjelovito obnovljen. Mi smo, kad govorimo o Ministarstvu kulture i medija, na sebe preuzeli uz ustanove kulture, uz sakralnu baštinu, kompletnu državnu imovinu koja je bila u sklopu kulturno-povijesne cjeline, dakle sve sudove, ministarstva, policijske uprave, sve palače HAZU-a, sve zgrade grada Zagreba, sve urede grada Zagreba, sve kulturne ustanove grada Zagreba. Ako kažem da samo na Gornjem gradu putem Ministarstva kulture i medija obnavljamo ili smo završili obnovu 18 pojedinačnih zgrada koje su od Sabora do Državnog arhiva, Prirodoslovnog muzeja, Crkve Svetog Marka itd. itd. najreprezentativnije spomenike ovog grada i ove države. Ja bih se isto kao i Marija zahvalila u prvom redu svim mojim kolegicama i kolegama
u Ministarstvu kulture i medija, u Gradskom zavodu, u Hrvatskom restauratorskom zavodu, našim kolegama i kolegicama u Ministarstvu graditeljstva. Nitko osim nas koji smo u ovome sudjelovali zapravo ne zna koliki je to bio posao, koliko je toga trebalo napraviti istovremeno. I evo, ova palača pokazuje zaista vrsnoću naše struke, pokazuje koliko hrvatska konzervatorsko-restauratorska projektantska struka ima znanja, koliko je u stanju u tako kratkim rokovima provesti sva potrebna istraživanja, izvesti sve restauratorske radove i zapravo jednu za drugom ovakve reprezentativne zgrade otvoriti javnosti. Hvala puno još jednom, hvala Marija i tebi i svim tvojim suradnicima i evo, sve vas odmah pozivamo u četvrtak da dođete u Franjevački samostan, to nam je sljedeće otvorenje, a bit će ih u sljedećim tjednima i mjesecima još jako puno. Hvala predsjedniče Vlade na velikom povjerenju, na podršci i na činjenici da smo zajednički uspjeli osigurati ta sredstva koja su nam omogućila povijesnu obnovu. Dam vam na dovršenoj obnovi i to i konstrukcijskoj i energetskoj i zaista prekrasnom uređenju ove palače i slažem se s vama. Svi koji je žele posjetiti, a nemaju sreću da ovdje rade, lijepo je da ih se pusti, da vide da je prekrasan, prekrasan atrij, da vide ovaj prekrasan stari bunar ovdje na Gornjem gradu i da uživaju u našoj kulturnoj baštini, jer ova zgrada jest zaštićeno kulturno dobro. Ovih 5,4 milijuna eura, dijelom iz Fonda solidarnosti, dijelom iz našeg nacionalnog programa oporavka i otpornosti, pokazuju kako smo takozvanim blendiranjem izvora sredstava iznašli sredstvo za potpuno financiranje ovoga velikog projekta. On je samo jedan u nizu projekata koji će biti dovršeni ovdje na Gornjem gradu. Prije par tjedana zajedno smo obnavljali prirodoslovno, odnosno otvarali obnovljeni, a i prošireni prirodoslovni muzej koji je 300 metara od nas, jedan 31 milijun eura. Gdje god se okrenemo po Gornjem gradu, obnova je ili dovršena ili uznapredovala. Prošle smo godine obnovili i otvorila se crkva Svetoga Marka, radi se na obnovi crkve Svete Katarine, gimnazija Tituš Brezovački i druge gimnazije se ovdje obnavljaju, zgrada Instituta za povijest, zgrada HAZU-a, muzej Naive, atelje Meštrović, povijesni muzej, bivši državni hidrometeorološki zavod koji će isto sada biti povijesni muzej, u konačnici sama zgrada Sabora. Čekamo da se obnovi pa ćemo onda obnavljati Banske dvore, ali to je naš politički odabir, najprije sve drugo bude gotovo. To su samo primjeri ogromnih ulaganja u kulturnu baštinu, u različite javne i državne institucije. Koordinaciju tog posla vodi Ministarstvo kulture u tijesnoj suradnji sa Ministarstvom graditeljstva. I kada kažemo da smo do sada, to je neki dan na sjednici Vlade u izvješću mjesečnom rekao potpredsjednik Bačić, uložili praktički 3 milijarde eura koji su već apsorbirani za obnovu područja zagrebačkog potresa i područja petrinjskog potresa, otprilike 1,9 milijardi za Zagreb i nešto više od 1,2 milijarde eura za petrinjski potres, onda shvaćamo razmjere šteta koje su nas pogodili, vrijeme koje je potrebno za konstrukcijsku obnovu, sredstva koja je nužno nabaviti i naravno procedure pa i same radove koje trebamo što poštovati, što izvesti. Ovako kompleksan, zahtjevan, voluminozan projekt i veliki građevinski pothvat imali smo možda samo nakon ogromnih ratnih razaranja nakon Domovinskog rata. Nema druge usporedbe u isto vrijeme da se toliko velikih projekata radi. I zato ponavljam, strateški odabir Vlade, i to nakon potresa, da ne vraćamo sve jednostavnim povratom u prijašnje stanje, što bi bilo brže, jeftinije, možda u smislu korištenja prostora lakše, ali bismo uvijek ostali u ogromnom riziku da bi potrošili enormne novce, a bilo koji sličan potres
bi praktički to sve porušio bez ikakve dileme sutra. Mi smo stoga odabrali teži, zahtjevni, dulji put, koji naravno izaziva i nekada i nezadovoljstvo i nestrpljenje zbog brzine. Međutim, odabrali smo sigurnost. Protupotresna sigurnost konstrukcijski obnovljenih zgrada danas je na suvremenoj, najvišoj razini, sukladno svakoj zgradi, i svaka takva investicija jamči nam, naravno, opstanak i trajanje svih ovih obnovljenih zgrada u desetljećima koja su pred nama i, naravno, sigurnost života i rada u njima. I zato svjesni da je ovo proces tih desetak sekundi iz ožujka 2020. poremetio sve naše planove, okrenuo nam prioritete, ta obnova će trajati, ja sam rekao tada još 2020. 10 sekundi za 10 godina obnove. Čini mi se da ovi veliki projekti idu puno brže, ali nažalost to su takve velike elementarne nepogode koje su nam izazvale i velike troškove i velika ulaganja. S druge strane, gotovo sam siguran da nikada ovakvih ulaganja u obnovu svih ovih zgrada na Gornjem gradu ne bi bilo da potresa nije bilo. To govori ovako, svi vi koji kimate glavom i bavite se projektima obnove, znate. Ono što nam je važno, da je lijepo obnovljeno, sigurno obnovljeno i da je po propisu. To je meni iz mog malog skromnog iskustva najbitnije. Hvala vam svima. Marija.